Da, da. Okay, poți să. Imate presne jedno kako je radite jedna od rada nema u Beogradu. Ima neki intervju ovdje u Pazaru. Ja koliko znam, on je uglavnom u Beogradu, ako je došao ovdje, to čudo neko. Da, mjesto mu je tamo da nas predstavlja. Pozdravite ga. Kako će?